odnosno dva. Jedan ste ipak detaljno gore već obrađivali, tiče se inflacije. Je li zaista sad možemo govoriti, obzirom na sve podatke koje pratimo, a i sudeći po onome što smo čuli na uvodnom dijelu sjednice vlade, da zaista postoji određena doza pohlepe koja generira cijene kakve jesu? Pa, u svakom slučaju, povećane cijene, posebno prehrambenih namirnica, o tome često govorimo, su nešto što nas zabrinjava i kontinuirano, naravno, apeliramo na sve dionike u proizvodno-prodajnom lancu da društveno odgovorno utvrđuju te cijene. Međutim, kada govorimo o ovoj stopi inflacije, treba istaknuti kako je, za razliku od prošloga mjeseca, došlo do blagoga ubrzanja, da tako kažem, inflacije. Međutim, to su i djelatnici Hrvatske narodne banke koji se time dominantno, primarno bave, detaljno pojašnjavali. Ja mogu evo ponoviti da se radi de facto o baznom učinku. To znači da je prošle godine u 10. mjesecu došlo do usporavanja inflacije, dakle počela je ta inflacija značajnije se smanjivati, pa je onda u ovom mjesecu, dakle 10. mjesecu ove godine, kada se usporedi sa prošlom godinom, dolazi do, pod navodnicima, ubrzanja zbog tog baznog učinka, baznog efekta. Međutim, inflacija općenito, ako govorimo o njenom ubrzavanju ili usporavanju, inflacija znači opći porast razine cijena. Kolika god ona bila da bude i 0,5%, radi se de facto o povećanju cijena od 0,5%. I toga moramo biti svjesni mi kada govorimo o usporavanju inflatornih pritisaka, ne govorimo o smanjivanju cijena. Govorimo još uvijek o povećanju cijena, ali koje rastu dinamikom koja je nešto usporenija. Kada govorimo općenito o makroekonomskim agregatima, razina inflacije od 2% je nešto što je uobičajeno, normalno. Dakle, kada bismo imali deflaciju, a to je situacija općeg smanjenja, dakle smanjenja opće razine cijena, to je nešto što ne bi bilo makroekonomski dobro i poželjno. Dakle, određena stopa, prirodna stopa inflacije, uz prirodnu stopu zaposlenosti i gospodarski rast je naravno nešto čemu svi težimo. Do ovoga baznog učinka, odnosno povećanja, kada gledate mjesečnu de facto razinu, došlo je u drugim državama članicama Europske unije. To se čak i najavljivalo, nije to bilo nešto nepoznato. Jel? Dakle, i gospođa Lagarde iz Europske središnje banke, koja dominantno mjerama monetarne politike u smislu povećanja ili smanjenja ključnih kamatnih stopa, pokušava utjecati na inflaciju, što je dominantno monetarni fenomen, također je najavila kako će zbog tog baznog učinka doći do povećanja inflatornih pritisaka u narednim mjesecima do kraja godine. Međutim, mi kada govorimo o Ministarstvu financija, očekujemo i dalje prosječnu godišnju stopu inflacije od 3%, koju najavljujemo već neko vrijeme, ona je poznata u svim našim makroekonomskim prognozama, projekcijama, i uvjereni smo i dalje da će unatoč ovome što se događa trenutno doći do povećanja agregatno na razini godine prosječno godišnje stopa inflacije od 3%. Sljedeće godine očekujemo dodatno usporavanje inflatornih pritisaka. Ako se dobro sjećam, za sljedeću godinu 2025. su prognoze prosječne godišnje stope inflacije 2,8%. To i dalje, otvoreno govoreći, je blago povećana inflacija, dakle 2% bi bilo nešto što je prirodno i normalno, 2,8% je i dalje malo povećano, ali to je u smislu pojašnjavanja makroekonomskih agregata i fenomena stopa inflacije koja nije toliko zabrinjavajuća. Mi imamo istovremeno, to moramo također istaknuti, ubrzan gospodarski rast koji je nekoliko puta veći od prosjeka Europske unije i eurozone. Ako imate 4 puta veći gospodarski rast, a rastu pridonose investicije, rastu pridonosi potrošnja, to znači da je i potražnja za dobrima i uslugama povećana. Pa onda zbog toga, naravno, dolazi i do blagog povećanja cijena, možda većega, nešto većega, u odnosu na ostale države članice Europske unije, odnosno eurozone. Toga također moramo biti svjesni. Ali naravno da nas kao vladu zabrinjava, ponavljam još jednom, općenito porast cijena, posebno prehrambenih proizvoda, onih koji su nužni građanima za život, i trudimo se činiti ono što je u našoj moći, a to je mjerama fiskalne politike povećati dohodak onih najugroženijih skupina, dakle ljudi koji imaju najniža primanja, što smo činili i kroz izmjene poreznih zakona i kroz izmjene zakona o doprinosima. Ja ću vas podsjetiti kako smo od 1. siječnja ove godine omogućili de facto povećanje plaća izmjenama u sustavu doprinosa za mirovinsko osiguranje za one skupine građana koje nisu plaćali uopće porez na dohodak.